Knjige iz biblioteki za medvjeda. Napisala Bonnie Becker. Ilustrirala Katie MacDonald Denton. Medvjed nikada prije nije bio u biblioteci. Imao je 7 vrlo lijepih knjiga kod kuće. 3 o kraljevima i kraljicama, 3 o medonosnim pčelama i 1 o kiselim krastavcima. Medvjed je bio siguran da posjeduje sve knjige koje će mu ikada trebati. Jednog jutra medvjed je začuo tap, tap, tapkanje na ulaznim vratima. Kad je otvorio vrata, tamo je bio miš, malen, siv i bistrih očiju. Krećemo! Uskliknuo je miš, a njegovi brkovi su zaplesali od sreće. Medvjed se namrštio. Pristao je otići s mišom u biblioteku, ali sada je bio siguran da je to bila strašna greška. Potpuno nepotrebno, najavio je medvjed. Ovdje imam sve knjige koje su mi potrebne. O, u biblioteci ima mnogo divnih knjiga, uvjeravao ga je miš. Zakunđao je medvjed, ali obećao je. Tako je zakopčao crvene rošule i izašao napolje, zgrabivši korpu za knjige. Medvjed je rošulao, a miš se vozio u košari do biblioteke, dok im je vjetar lijepo pirio kroz krzno. Kad su stigli do biblioteke, medvjedu se nije svidjelo kako je velika. Ima previše knjiga unutra, pobunio se, baš pretjerano. O ne, prilično je uzbudljivo, rekao je miš vodeći medvjeda kroz ogromna vrata. U biblioteci je bilo više knjiga nego što je medvjed ikad pomislio da bi ih moglo biti. Brzo je pronašao ušuškani ugao. Ali čak je i tu bilo puno, puno knjiga. Ha, užasno ekstravagantno! Medvjedov glas bio je malo glasan. Pronaći ću ti savršenu knjigu, rekao je miš svojim tihim bibliotekarskim glasom. Jednu o kiselim krastavcima, zapovijedi medvjed. Uostalom, imao je samo jednu takvu. Ali miš se već bio udaljio. Miš se vratio sa debelom zelenom knjigom. Medvjed ju je otvorio. Raketni brodovi, besmislica! Medvjedov glas je postajao sve glasniji. Potrebna mi je dobra knjiga o kiselim krastavcima. Sjeti se, moraš tiho da pričaš u biblioteci, prošaptao je miš i odjurio. Ubrzo se vratio s velikom žutom knjigom. Ne zanimaju me drveni kanuji. Medvjedov glas je bio još glasniji. Tihi glasovi u biblioteci, podsjetio ga je miš. Moj glas je uvijek tih, viknuo je medvjed. Sad ću sebi pronaći knjigu. Uvjeravam te da su kiseli krastavci jako zanimljivi. Miš nije izgledao tako sigurno, ali medvjed je brzo spazio plavu knjigu s kiselim krastavcem sa strane, a miš je skočio na polcu da mu je donese. Unutra su bile slike kiselih krastavaca. Kiseli krastavci su imali mala milinska krila. Plesali su s petunijama. Ne želim plesuće kisele krastavce, zaurlao je medvjed.
rekao je glas. Medvjed je provirio iza polici s knjigama. Tamo je sjedila bibliotekarka sa grupom djece okupljene oko nje. Bibliotekarka se nasmiješila, ali je mama vjeverica ljutito stisnula prst na usne. A stari rakun je strogo rekao: "Tišina u biblioteci!" Medvjed se okrenuo naglo šmrkćući uvrijeđeno. "Znam kad nisam poželjan," rekao je Mišu. "Želim ići kući." "Pa, siguran sam da barem jedna knjiga," započeo je Miš. Ali medvjed ga je prekinuo. "Imam sve knjige koje su mi potrebne." Izgledao je sasvim sigurno. "Onda idemo," rekao je Miš, ali prkovi su mu se ovaj put tužno opustili. Medvjed je zastao poput kipa. Pažljivo je slušao glas s druge strane police. Tako je vrlo hrabri medvjed počeo koračati prema škrinji s blagom. Govorio je glas. "Spreman sam," započeo je Miš. "Šš!" uzviknuo je medvjed. "Čita najbolji dio." "Ali, rekao si..." "Tihi glasovi u biblioteci!" zaurla medvjed. Ovog puta bibliotekarka je ustala i pogledala u medvjeda iza police. Medvjed je stajao vrlo mirno i tiho, kao da je cijelo vrijeme bio miran i tih. "Želiš li se pridružiti da slušaš našu priču?" pitala je bibliotekarka. Medvjed je pogledao Miša. "Voljeli bismo da nam se pridružiš," rekla je bibliotekarka. Medvjed i Miš su skočili od iza police i pronašli dvije prazne stolice. Bibliotekarka je ponovo počela čitati. Medvjed je podigao poklopac na škrinji s blagom. A unutra bibliotekarka je zastala. Miš i medvjed su se uzbuđeno približili. "Unutra," rekla je, "nalazila se gomila kiselih krastavaca. I svaka blistava kriška bila je napravljena od dijamanata i zlata. I svi su vikali ura za vrlo hrabrog medvjeda." I onda je rekla: "Kraj." Medvjed je na trenutak sanjarski zurio ispred sebe. Zatim je pogledao Miša i najavio: "Kao što sam rekao, kiseli krastavci su najzanimljiviji." "Zaista," rekao je Miš. Kasnije se Miš vozio u košari sa 7 novih knjiga. Bili su 2 o drvenim kanuima, 2 o raketnim brodovima, 2 o čajnicima, 1 pod nazivom "Vrlo hrabri medvjed i blago otoka kiselih krastavaca", koju je medvjed istog dana pročitao Mišu. Kraj. Hvala vam što ste čitali sa nama. Nemojte zaboraviti da kliknete like i pretplati me kako biste bili obaviješteni o novim pričama kada ih objavimo. Ćao, klinci!